U ponedjeljak 10. juna, ministar MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona Emir Vračo i komesar policijske uprave Zeničko-Dobojskog kantona Admir Gazić posjetili su policijsku stanicu Tešanj. Povod posjete je uručenje dva automobila marke Škoda Octavia za potrebe ove policijske stanice. Cijena vozila je cirka 100.000 konvertibilnih maraka, a sredstva su obezbijeđena iz budžeta vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Sve što radimo, radimo da opremimo naše policijske stanice, da opremimo naše policijske službenike, a sve u cilju zaštite života i imovine naših građana. Od kontingenta od 7 nabavljenih putničkih motornih vozila Škoda Octavia opredijelio sam za potrebe policijske stanice Tešanj dva putnička motorna vozila, znači jedno obojeno vozilo za potrebe policije i jedno neobojeno vozilo, znači za potrebe krim policije. Ovo je nastavak, znači, opredjeljenja i opremanja policijskih stanica i sigurno ćemo imati i nova sredstva od vlade Zeničko-Dobojskog kantona da kvalitetno opremimo policijske sve stanice kako mogu odgovoriti svim sigurnosnim izazovima. Sa policijskom stanicom Tešanj imam zaista jako dobru komunikaciju. Mi smo već bili u zvaničnoj posjeti jedan put ovdje u policijskoj stanici Tešanj, gdje smo se na licu mjesta uvjerili sa materijalnom tehničkom opremljenosti, odnosno kadrovskom popunjenošću naših policijske stanice Tešanj. Jedan od najvećih problema s kojim se susreću policajci u Zeničko-Dobojskom kantonu je manjak ljudstva. U toku su aktivnosti na prijemu 105 policijskih službenika, 100 policajaca i 5 mlađih inspektora. Konkursna procedura je završena i čeka se njihov odlazak u policijsku akademiju. Dobijena je i saglasnost vlade Zeničko-Dobojskog kantona za raspisivanje novog konkursa za 118 službenika, od kojih je 100 policajaca i 18 inspektora. Ta aktivnost će uskoro krenuti, ističu iz policijske uprave Zeničko-Dobojskog kantona.